Svakodnevne riječi Božje. Ako želiš biti usavršen, postoje kriteriji koje trebaš ispuniti. Kroz svoju odlučnost, upornost i savjest i kroz svoju potragu moći ćeš iskusiti život i udovoljiti Božjim namjerama. Ovo je tvoj ulazak i to su stvari koje se zahtijevaju na putu usavršavanja. Djelo usavršavanja može se obaviti na svim ljudima. Svatko tko traga za Bogom može biti usavršen i ima mogućnost i kvalifikacije biti usavršen. Ovdje ne postoji nikakvo utvrđeno pravilo. Može li netko biti usavršen, uglavnom ovisi o tome za čime traga. Ljudi koji vole istinu i sposobni su proživjeti istinu, svakako mogu biti usavršeni. Ljudi koji ne vole istinu ne dobivaju pohvale od Boga. Oni ne posjeduju život koji Bog zahtjeva i ne mogu biti usavršeni. Djelo usavršavanja je samo radi zadobivanja ljudi i nije dio dijela borbe sa Sotonom. Djelo osvajanja je samo radi borbe sa Sotonom, što znači korištenje osvajanja čovjeka kako bi se porazio Sotona. Djelo osvajanja je glavno djelo, najnovije djelo, djelo koje nikad ni u jednom dobu nije obavljeno. Može se reći da je cilj ove etape djela uglavnom da se osvoje svi ljudi kako bi se porazio Sotona. Djelo usavršavanja ljudi to nije novo djelo. Sama bit cilja cjelokupnog djela tijekom Božjeg djelovanja u tijelu je osvajanje ljudi. Ovo je kao u doba milosti kad je glavno djelo bilo otkupljenje cijelog ljudskog roda raspećem. Zadobivanje ljudi je predstavljalo dodatak dijelu u tijelu i obavljeno je tek nakon raspeća. Kad je Isus došao i obavljao svoje djelo, njegov cilj je prvenstveno bio iskoristiti svoje raspeće za trijumf nad ropstvom smrti i podzemlja, za trijumf nad Sotoninim utjecajem, odnosno za poražavanje Sotone. Tek nakon što je Isus raspet, Petar je krenuo korak po korak na put usavršavanja. Naravno, Petar je bio među onima koji su slijedili Isusa dok je Isus djelovao, ali u to vrijeme nije bio usavršen. Naprotiv, tek nakon što je Isus dovršio svoje djelo, Petar je postupno shvaćao istinu, a zatim postao usavršen. Utjelovljeni Bog dolazi na zemlju samo završiti ključnu, presudnu etapu djela u kratkom vremenskom razdoblju, a ne dugotrajno živjeti među ljudima na zemlji s namjerom da ih usavrši. On ne obavlja to djelo. On ne čeka trenutak kad će čovjek biti posve usavršen kako bi završio svoje djelo. U tomu nije cilj ni značaj njegova utjelovljenja. On dolazi samo obaviti kratkotrajno djelo spašavanja čovjeka, a ne obavljati dugotrajno djelo usavršavanja čovjeka. Djelo spašavanja čovjeka je reprezentativno, sposobno pokrenuti novo doba. Može se završiti u kratkom vremenu. Međutim, usavršavanje čovjeka zahtjeva podizanje čovjeka na određenu razinu. Za takvo djelo je potrebno mnogo vremena. To je djelo koje mora obaviti Duh Božji, ali se obavlja na temelju istine koja je izgovorena tijekom djela u tijelu. Ono se također obavlja tako što on podiže apostole
da obavljaju dugotrajno djelo pastirskog vođenja kako bi postigli njegov cilj usavršavanja čovjeka. Utjelovljeni Bog ne obavlja ovo djelo. On samo govori o putu života kako bi ljudi razumjeli i on čovjeku samo daje istinu, umjesto da neprekidno prati čovjeka u primjeni istine, jer to nije u okviru njegove službe. Prema tomu, on neće pratiti čovjeka sve do dana dok čovjek u potpunosti ne shvati istinu i potpuno ne zadobije istinu. Njegovo djelo u tijelu se završava kad čovjek službeno uđe na pravi put vjere u Boga, kad čovjek zakorači na pravi put prema usavršavanju. Naravno, on će tada i potpuno poraziti Sotonu i triumfirati nad svijetom. Njega ne zanima hoće li čovjek u tom trenutku konačno ući u istinu, niti ga zanima je li čovjekov život velik ili sićušan. Ništa od toga nije ono čime on u tijelu treba upravljati. Ništa od toga nije u okviru službe utjelovljenog Boga. Kad završi svoje predviđeno djelo, on će zaključiti svoje djelo u tijelu. Dakle, djelo koje utjelovljeni Bog obavlja je samo ono djelo koje Božji duh ne može izravno obaviti. Štoviše, to je kratkotrajno djelo spasenja, a ne djelo koje će on dugotrajno obavljati na zemlji.